Da. Jedva čekam. Okej, hvala. Pa će po svoj Hrvati. Da je malo veće bi posudio mi kravatu, a to je lijepo. Hvala vam puno i dobrodošli. Hvala vam. Možemo. Koji ste danas došli da biste uveličali ovu našu malu svečanost. Danas ulazimo u sportsku dvoranu koju učenici i djelatnici ove škole iščekuju dugih 40 godina. Evo, sretni smo i radosni što ćemo od sutra sa 1042 učenika ove školske godine, a tko zna za sljedeću, sigurno će biti više, početi raditi onako kako to predmet tjelesne i zdravstvene kulture i zahtjeva. Do sada smo radili u 288 kvadratnih metara, a od danas, ukupno, sve ovo što sada vidite i na čemu stojite, ima 4267,39 kvadratnih metara. Evo, zahvaljujem prije svega ravnateljici Hlad. Ja bih počeo prije svega da na današnji dan zaželim svim Zagrebčankama 8. mart, Međunarodni dan žena, naravno i svima vama novinarkama koje nas pratite na ovim konferencijama za medije. Evo, drago mi je da danas čuli ste, nakon 40 godina koliko škola Dragutina Domjanića, osnovna škola, čeka novu sportsku dvoranu, da se to konačno i realizira. Moram ovdje prije svega zahvaliti svima koji su radili na ovom projektu, jer ovaj projekt je počeo i pripreme na njemu i za vrijeme prošle vlasti. Zahvaljujem svim projektantima, svim izvoditeljima radova, nadzoru, svima onima koji smo bilo koji način doprinijeli realizaciju ove škole. U našem mandatu je negdje polovica ovih radova financirana, isto tako i opremanje same sportske dvorane je završeno i realizirano. I čuli ste da sada uz ovu staru jednodjelnu dvoranu postoji ova nova trodjelna sportska dvorana koja će uvelike olakšati rekreaciju, sport i odvijanje nastave u ovoj školi. Ono što trebate znati je da je osnovna škola Dragutina Domjanića sa više od 1000 učenika jedna od najvećih škola u gradu Zagrebu. Tako da je bilo potpuno neadekvatno da je imala onako dvoranu kako je imala i sada su se ti kapaciteti znatno povećali. I ne samo to, nego ono što mislim da možete i vidjeti, da ova sportska dvorana, rekao bi i estetski vrlo zanimljiva, rekao bi čak i lijepa. Mnogi to koji su vidjeli ovu dvoranu iznutra i izvana kažu, i evo, drago mi je da i u tom smislu smo doprinijeli kao grad ovoj školi.